Dene sam kuružnjak spekla, naša hiža je dišala cela. Na stolu prostrtom dve su žlice i samo jedna vrućim mlekom napunjena zdela. Stolu sam potem dve stolice na gusto složila i sveću užgavala. Predi smo navek pri večeri, jedan poleg drugoga sedeli, najraše smo sjedni zdeli jeli. Na stolu sveća gori, po zidu tanec igraju tenje, jedna roka drščoča, jednu žlicu zobima vleče, druga uzdeli cilinče nemo. A tak radi smo na vek sjedne zdeli jeli. Draga publiko, poštovani gosti, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na treće ovogodišnje događanje u sklopu programa Ludbreg petkom koje je evo svojom pjesmom otvorila gospođa Ana Jakobanec, pa vas molim da je podržite još jednu pjesmu. Danas smo se okupili ovdje kako bi predstavili zbornik radova članova KUD-a Podravka Koprivnica i kako bi ujedno otvorili izložbu slika koja je izložena dolje u izložbenom prostoru dvorca Bačani, no o tome ćemo nešto kasnije. Meni je zadovoljstvo predstaviti vam naše večerašnje goste, to su gospođa Vesna Martinjak, predsjednica KUD-a i urednica zbornika, i gospodin Domagoj Švabek, voditelj literarne sekcije KUD-a. Evo, gospođo Martinjak, krenut ćemo od vas. Kulturno-umjetničko društvo Podravka Koprivnica djeluje od 1981. godine, tako, što znači da ove godine slavite jednu okruglu obljetnicu, 40 godina postojanja. Evo, za početak nas možete malo upoznati s KUD-om, načinom na koji on funkcionira, sekcijama. Likovna sekcija, ona je nastala 10 godina čak prije, 70 godine, i ona je jedan od osnivača KUD-a. Tokom vremena se pokazala potreba i za drugim aktivnostima, pojavili su se literati, zatim pjevači, svirači i znači onda se osnovala jedna udruga koju su nazvali KUD Podravka. Nastale su znači 4 sekcije, to je likovna sekcija Podravka 72, zatim literarna sekcija nastala 75. godine, koja je sad izdala ovaj 11. zbornik, i ženski vokalni sastav, a preteča je bila pjevački zbor i imamo tamburaški orkestar koji je trenutno u dovoljno. Evo, spomenuli ste literarnu i likovnu sekciju, to je ono što nas trenutno malo više zanima, budući da je ovaj zbornik nastao u suradnji dviju sekcija, dakle pjesnika i slikara. Kako je koncipiran uopće zbornik? Zamislili smo da svaki literat u zborniku ima po 5 pjesama koje su izabrane, a likovnjaci da oslikaju bar jednu pjesmu od svakog literata, no nastalo je više crteža. Zbornik ima 41 crtež. Oni su crtani sa tušem, olovkom, pastelama, a išli smo s tim da svako oslika nešto iz jedne pjesme. Znači, sve te pjesme u zborniku uz neku pjesmu onak i predstavljaju tu pjesmu. Švabek, evo jedno pitanje za vas. Kaže se da je svaki pjesnik svemir za sebe, priča za sebe, unikatna pjesma, naravno u pozitivnom smislu. Vi nam tu evo iz prve ruke možete reći kao voditelji literarne sekcije, postoji li određeno odmjeravanje snaga, da to tako kažemo, između autora, odnosno ono pozitivno natjecanje? Da nema nekog, da kažemo, natjecanja, nego potičemo na što bolju pisanje lijepe riječi u našim krajevima, odnosno našim običajima, kulturi, odnosno u samom pisanju. Evo, unatoč toj nekoj individualnosti autora koju smo spomenuli, u ovom zborniku se zapravo sve to može povezati u jedno zajedništvo, odnosno postoji jedna točka u kojoj se svi autori pronalaze. Koja je ta točka? To je točka ljubav prema rodnom kraju, prema običajima, prema samom načinu izražavanja, gdje sami pjesnici, odnosno naši članovi,
iskazuju zadovoljstvo, gdje nikad nije neka strepnja da li je bolje ili lošije. Tako da hoću iskazati da pokazuje se vječna ljubav, odnosno ljubav prema izražavanju. Prije nego krenemo dalje, meni je ptičica šapnula da vi imate neko iznenađenje za našu publiku večeras. Da, imamo, evo, podijelit ćemo 5 naših zbornika našim gledateljima u dvorani. I to nagradnom igrom. Da. Naime, izvlačenjem ćemo odabrati 5 sretnika iz publike koji će dobiti zbornik. Evo, izvlačenje ću prepustiti gospođi Vesni. Bez 2, malo veći. Evo, gospođa. Evo, za kraj osvrnimo se još i na izložbu koja je izložena dolje u izložbenom prostoru dvorca Bačanin. Imamo izloženo 25 radova, od čega su sve slike osim jedne fotografije, jedne skulpture od drva i slike rezbarenja u drvu. Išli smo sa temom proljeće i cvijeće, pošto nam je svima dosta već svega ovog sivila i zime, mi smo za motiv uzeli to proljeće, zelenilo, pa smo izložili pejzaže našeg kraja, mrtve prirode, cvijeće, srebrške s bojama, mirisima. Slike su rađene u stilu naive, zatim imamo realizam i nešto apstrakcije, a slikane su uljima na platnu i akrilom na platnu, nešto je, mislim da je jedan pastel, to jest akvarel. Nama ne preostaje ništa drugo nego još jednom zamoliti ravnatelja Centra za kulturu i informiranje Dragutinova, gospodina Branka Djenošića, da je službeno otvori izložbu koju ćete potom moći razgledati dolje u izložbenom prostoru, ako već niste. Evo ga, zahvaljujem. Ja bih se samo vratio malo kad ste predstavili ovu knjigu, pa ste rekli da ste radili ilustracije koje su stvari ilustracije tih pjesama koje su unutra. Znate li što je hajda? Hajda je ilustrirani haiku. Ovo je sad meni vrlo interesantno, dakle to je u Japanu bilo da svaki haiku koji se napiše, haiku u principu je jedna slika i onda svaki haiku može dobiti svoju hajdu, dakle da on bude potpuno slika, no je prvi put da čujem da je neko ovako službeno baš se potrudio da i naše pjesme, dakle koje su slobodna forma, kakva su unutra u zborniku ili bilo koja druga forma, da se potrudi da je stvari na neki način to oslika, to mi je baš bilo odlično kao nekakva dodatna, ajmo reći, inovacija u našem ovom slučaju. Ja sam pregledao ove slike kad sam išli dole i stvarno je dobro, sekcija 70 se razumije, ne očekujem ništa lošije, ovo su vrlo interesantni radovi i stvarno čovjek to može pogledati što tehnike, što motivi i što sam izraz, kako čovjek doživljava u stvari te slike, dakle nisu baš sve naiva, ima svega i svačega i to je baš ono što je u stvari dobro, da se ljudi bave i različitim tehnikama i različitim motivima. Ako moram proglasiti, onda se to proglašava službeno izložbu otvorenom, iako ću ovo gledati dole. Ja sam kao domaćin, da ću staviti malo maskicu, jer sad idem se ljubila, idem blizu vas. Evo ga, da se sjetite da ste u utregu jednog dana imali ovo je za vas poklon. Ovo je poklon za vas. Ovo je poklon našu. I ovdje imamo jednu zapalnicu da se sjetite da ste gostovali na programu Uzeti nekom u utregu. Negdje će vam to doći dobro nekoj. Da, prekrasno. Hvala, pa evo i ja se moram zahvaliti vama. Baš mi je bilo ugodno i drago da smo ponovo ovdje. I u znak zahvalnosti ćemo vam ostaviti jednu sliku koja je također cvijeće, proljeće da krasi vaše prostore. Dakle, hvala lijepo. Da ćemo staviti u našu drugu zgradu. Ivo Kovačkaj, gdje je pjesma? Pjesma je utihnula, ne čuje se više. Posljednje note progutala je noć. Posljednje riječi tmina briše. Pjevač i gitara uz pokoj će poći. Na noćnom nebu ostale su zvijezde, jasni i sjaji ko dragulji iz sna.
U grmu jasmina leptiri se gnjezde, tek mjesec ih ponekad osvijetliti zna. Daleko je jutro, a noć je sama, pjesme nema da joj snage da. Davno je pjesmu progutala tama, ili možda još živi u nekog sna. I u snu prsti gitaru love, no tišina pjesmu pretvori u muk. Tiho nota snenu notu zove. Hoće li se pretvoriti u zvuk?